Ćao, dobrodošli u City i danas vam donosimo interesantne priče iz svijeta muzike, mode, ali i svijeta Waves za početak i pretpostavljam da vrlo dobro znate da je riječ o svjetskom hitu. Pojavi se Verina plini pažnju kako medije, tako i fanova. Posljednjih godina svako ljeto obilježi velikim koncertom u budvanskoj diskoteci Top Hill. Njeno posljednje gostovanje tamo smo iskoristili kako bi sa njom popričali o aktuelnim temama. Godinu u godinu ima sve veći broj polaznika, dobila je diplomu svjetske asocijacije. Promoviše Crnu Goru u svijetu kroz svoj, ali i uspjeh tima crnogorskih frizera. I to nije sve. Upis novih članova je u toku i trajaće do 15. septembra. A noviteta imaju samim tretmanima za kosu, takozvanim botox tretmanima, koji se preporučuju apsolutno svima. Znati i bogati poroci su vam veoma dostupni. Predstavljamo vam neke od svjetskih zvijezda koje su se odrekle alkohola. Sada je poznati i slavni, a uz lijepo raspoloženje i poziv da nam se u druženju priključite već jutra. Pozdravljamo vas, naravno uz neke lijepe note. Gledamo se, ćao!